Kolegice i kolege, ja bih vas sada uveo u jedan svijet koji mene dugo interesira, a nisam imao priliku baviti se njime sustavno. Ono što ću sada izgovoriti samo je početak, vjerujem, jednog dugog i ozbiljnog ili ozbiljnijeg promišljanja glazbe, odnosno muzike. Počeo bih s jednim svojim iskustvom kojeg sam imao snimajući serijal za Hrvatsku televiziju Priče hrvatskih otoka. Bio sam na Kornatima i ono što me fasciniralo bili su zapravo zvijezde, odnosno nebo, čitava galaktika, da tako kažem, koja je bila iznad nas jer se tamo sve prekrasno vidi. To je jedna slika koju ću uvijek pamtiti u svom životu, kao što ću pamtiti i onu Kantovu poznatu Zvijezdama, nebo nad nama i moralni zakon u nama. Međutim, ono što mene dodatno fascinira, to je da mi stvarima koje su, dakle, velike i nepoznate, dajemo, dakle, imena i mislimo da smo ih spoznali. Živimo, dakle, u svemiru, ali ne znamo što je on. Slutimo red, a o njemu ne znamo previše. Pretpostavljamo da je sve što postoji jednom rođeno, ali samo zato što smo mi sami rođeni, pa nam se čini da je logično da je isto tako sve što postoji rođeno. Gledamo, dakle, iz ljudske perspektive. Mi smo, kolegice i kolege, moramo to priznati sami sebi, kao ljudi, beskrajno mali, sićušni virus na zrnu prašine u zabačenom dijelu nečeg nezamislivo velikoga. Pa ipak, ako ne možemo čuti, vidjeti, misliti tako daleko i to što je tako veliko, u umjetničkim dijelima velikih sinova čovečanstva uzdižemo se na razinu ljudskog oblika samospoznaje, uvjetno rečeno samospoznaje tog univerzuma. Mi ljudi sposobni smo skladati, isto uvjetno rečeno, skladati istinu o univerzumu, premda nemamo pravo sredstvo spoznaje. Mi smo poput Beethovena koji je oglušio, ali stvara veličanstvenu glazbu. Mi smo zrnca prašine koja postaju sposobna shvatiti da taj jesmo, samo način i pomoć u onoga što posreduje između nas i univerzuma. Jedan od načina na koji jesmo je glazba. Onako kako su nekada antički bogovi živjeli među Grcima, udjeljivali svoju naklonost, bili besmrtni, ali imali ljudske sudbine, na sličan način medij muzike tog veličanstvenog posrednika između čovjeka i univerzuma nudi nam se u svim oblicima, zavodi nas, opija, vodi u ratove, čini zaljubljenim, uzvišenim. Propitivanje ideje Boga, tog središnjeg pojma sveukupne ljudske misli do sada, nalazi se danas pred vratima prostora propitivanja medija kao posrednika između tog virusa na zrnu prašine u univerzumu i univerzuma. Veličanstvena glazba gluhog čovjeka Beethovena odgovor je na tisućlična traganja filozofije, samo je stvar u tome da trebamo pronaći pravo pitanje. Je li čovjek mjera svih stvari ili je biće koje se sretno utapa u mjeru svih stvari? Onaj koji stane na sredinu podijelio je prostor na dva dijela. Svaki dio postane zasebna cjelina. Kad bi ti prostori mogli zvučati, oni bi bili za oktavu viši od cijelog prostora. Zvuk je, dakle, omjer vidljiv sluhom. U tonovima čujemo omjere koji zrcale praiskonski red. Tek taj red omogućuje nam vizualno ili slušno utapanje u njima samima, u omjerima. Nismo toga svjesni. Ponašamo se poput djeteta koje slobodno i zaigrano juri između opasnih rubova stolova. Ljepota igre razvija magiju sreće. Mi smo mjera umjerenih, odnosno odmjerenih odnosa. Mi smo svijest harmonije koja se čujni i vidljivi dio reda, odnosno koja je dio svepostojećega. Poruku univerzuma pretvorili smo u vlastiti užitak. Zaranjamo u svijet tonova i glazbenih odnosa, ne reflektirajući dubinsku oštrinu istine koja se u glazbi zrcali.
ili, kako bi rekao Siran, kad slušaš Baha, shvatiš kako se začinje Bog, jer njegova muzika jest stvaratelj božanstva. Likovna vizija božanskog bića odvija se pred tobom i Bog narasta pred tvojim očima. Posle oratorija, kantata ili pasija, Bog mora postojati. Inače je Bachova muzika razdiruća iluzija. Odviše je nedefinirana da bismo je degradirali u estetski užitak. Ne zna se što je u nebesima. Bog postoji, kaže Sioran, samo od Bacha na ovamo. Neosvješteno pitanje sljedbenika rock'n'rolla, džeza, klasične glazbe, 12-tonske glazbe glasi: a što ako je glazba slušna procesija sljedbenika vjere u ljepotu reda, univerzuma, onog nemislivo velikog s početka priče? Stari su Grci, prema nekim predajama, odlazili u Egipat čuti zvukove piramida. Što ako su piramide kolosalno veliki instrumenti za emitiranje glazbe kao unutarnje strukture reda univerzuma? Što ako smo se mi ljudi pred tom glazbom koncentrirali u krugove, kao čestice pijeska, onog pijeska koji se pretvori u krugove kad određena vibracija se pojavi? Je li sveti lakat mjera za dužinu, ili kako neki primijetiše možda sugeriranje tona kao univerzalne mjere poretka? Jesu li nas nekada piramide liječile vibracijskom terapijom, dovodeći u ravnotežu naša tijela i naš um? Jesmo li zaboravili čuti te tonove? I nisu li tonovi naše glazbe sjećanja na doba kada smo u raju znali čuti glazbu koja je tijelu donosila sklad? Zašto je glazba dio svake liturgije? Kako to da baš glazba može dovesti čovjeka u trans kojim se ljudsko uvodi u transcendentno stanje? Vraćamo li se rajskoj sveprisutnosti transcendencije otvaranjem prema slušanju onih frekvencija kojima usklađujemo svoje postojanje s univerzalnim redom? Svaka je ljudska umjetnost samo manifestiranje ljudskog stvaralaštva. Veličanstvena u svojim vrhuncima, ona je ipak samo podsjetnik čovjeku na dublju dimenziju postojanja. Umjetnost je najljepši simptom bolesti čovjeka, njegovog zaborava sama sebe u onim dimenzijama u kojima je čovjek bio blizak harmoniji. Na sličan je način glazba prisjećanje glazbe univerzalnoga. Za Baha su primjerice govorili da bi se njegove kompozicije moglo koristiti umjesto teoloških ili filozofijskih dokaza o postojanju Boga. Sioran kaže: i kad pomisliš da su mnogi teolozi i filozofi gubili dane i noći tragajući za argumentima za njegovo postojanje, zaboravili su jedini važeći argument. Zaboravili su Baha. Dakle, glazba velikog umjetnika kao dokaz o postojanju nadnaravnog svevišnjeg stvoritelja. Ali ne uvijek. Posebno ne u vrijeme dok je Bach skladao. Kada je 1703. imenovan orguljašem u Anštatu, vrlo brzo je naišao na nerazumijevanje, i to ne samo konzistorija, nego isto tako i od vjernika. I dok je konzistoriju bilo neprihvatljivo da mladi Bach odlazi bez pitanja, dakle, na neke koncerte u neke druge gradove, građanima, njegovim sugrađanima, sve ono što je on radio bilo je prekomplicirano. Očigledno, svako vrijeme razvija svoju publiku koja ima svoj ukus za argumente o postojanju Boga. Bachovim bi suvremenicima vjerojatno čudno zvučale riječi: Bach je sve. A što je to sve? Sam Bog. Jer u Bachu nema ničeg što nije Bog. Bach je dakle poruka. Kroz njega dopire Božja harmonija kojom se čovjeku daje do znanja da može biti medij neizrecivog i vječnoga. Nešto malo drukčije, ali slično. Različito, a isto. Ernstu Blochu nije čudno da suvremenici ne mogu čuti svoje glazbene genije. Još nitko nije, piše Bloch, Mozarta, Beethovena, Bacha, čuo onako kako oni pozivaju
imenuju, uče. To će se dogoditi mnogo kasnije, kada naknadno potpuno dozore sva druga velika djela. Dogoditi, dakle, uveliko i u muzici na licu mjesta, lišene koprene preko ušiju, koja dolazi od tuda što ton još nema potpunu govornu svjetlost svoje razumnosti ili ne daje da se ona čuje. Među drugim umjetnostima, muzika nosi u sebi posve osobit sok, sposoban da citira ono što je još bez riječi. Utopijska umjetnost, muzika, ide na taj način i sama u susret jednom utopijskom životnom putu. Bloch je bio svjestan da ton izriče ono što je u samom čovjeku još nijemo. Zov, krik, šum, udarac u bubanj, strujanje zraka kroz trsku, sve to bio oblik ispoljavanja ljudskoga koje se tek u jeci, u ehu, u sučeljavanju moglo kao svijest o nečemu uzdići do razine samosvijesti. Svijesti o sebi nastalo je kroz simbolično stvaranje jeke, buke, šumova, komunikacije u svijetu. Razmislimo u tom kontekstu rađanja glazbe i na primjeru Brahmsa, rođenog 1833. godine. Rođen je u sirotinskoj četvrti u Hamburgu. Bilo je to inače vrijeme kada su siromašni Nijemci napuštali svoje kuće, namjerno ističem ove detalje, ukrcavali se u nesigurne teretnjake, uglavnom priređena potpalublja, i migrirali u Ameriku. Na svjetskoj izložbi u Londonu 851. jedan od najrazgledavanijih eksponata bila je samo 3 kg teška puška napravljena u tvornicama Alfreda Krupa, koji će važnu ulogu imati u kasnijim ratovima. Željezo i krv, o kojima je govorio Bismarck, kao o stvarima koje će biti presudne za političke odluke u budućnosti, dio su strategije koja je, nažalost, nastavila živjeti nakon ujedinjenja Njemačke. Toj strategiji Brahms u čast piše Triumphlied, nakon što se pruski kralj proglasi njemačkim carem, i to u osvojenom Parizu u sjaju Versaja 1871. Nije zanemariva činjenica da je Mozart kao dijete kredom ispisivao i rješavao zadatke po zidovima kuće u kojoj je živio s roditeljima. Kao i to, nije imao nikakvih problema s jezičnim strukturama francuskog, talijanskog ili engleskog jezika, jezika koje je rano naučio. Mozartov genij rano je pronašao ulaz u strukturu, ponekad i slične, odnosno analogne, odnose jezičnih, matematičkih, glazbenih odnosa. Poruka njegove mladosti, jedna od njih, mogla bi biti da je lakše naučiti sve nego jedan izdvojeni dio. Svaka socijalizacija nužno vodi prihvaćanju normi društva u kojemu se živi. Ono što se Mozartu nerijetko spočitavalo kao slabost, nesamostalnost, nesnalaženje itd., zapravo je istovremeno potvrda istinskog i uspješnog napora da se do zadnjeg trena ostane na slobodnom horizontu glazbenog stvaralaštva. Pritom ne treba smetnuti s uma da je taj čarobnjak glazbenih igara bio povremeno prinuđen biti i svoj vlastiti producent. Primjerice, 21. i 22. glasovirski koncert, odnosno za njihovu izvedbu, sam je organizirao sve, od unajmljivanja glazbenika do čak reklamiranja koncerta. Mozartova je glazba poput čudesnog izvora koji je uvijek isti i uvijek različit, koji probuja pa splasne, igra se vodom koja dauruje, kao da tom vodom u pravim trenucima dodiruje oblutke proizvodeći tako isti ton u različitome ili ono različito u istome. Ono je matematičko, jezično i glazbeno, kao da se slilo u razigranu glazbenu sliku harmoničnih odnosa. Ljepote. Vrijeme sad već. Da. Puno ću toga preskočiti. Ali bit će vrlo vjerojatno zabilježeno, dakle, u tekstu. Na kraju, dakle, nekoliko crtica o glazbi kao uvod u mogući razgovor i smjer razmišljanja, jer ovo što ja iznosim zapravo samo je trag na kojemu ću raditi.
Meni, dakle, izgleda ovako, da ništa nije izvjesnije od stava koji kaže da je umjetnost medij. Ne moramo se složiti oko toga, dakle, koga, koji umjetnik ili što posreduje, čemu je medij, je li to što posreduje kolektivna umjetnička svijest ili božansko nadahnuće, da li posredujući stvara ili stvarajući posreduje, ali umjetnik je zasigurno medij. I glazba je medij, jednako kao što su to i druge umjetnosti. Glazba je utoliko specifična što može dohvatiti neizrecivo, možda i bolje, od poezije, specifična što može biti medij univerzalnih silnica, medij koji je blizak srcu i nebu, medij koji nas može učiniti uzvišenim, ali i povesti u propast. I na kraju, što se zapravo mijenja ako glazbu gledamo kao medij? Ono o čemu bih ja htio pisati i što bih htio dokazati, dakle, u ovom radu, pisanoj verziji, jednostavno je to da ispravljamo tisuće godina grijeha prema glazbi. Hvala lijepa.